Vi osobno ste rekli za Andreja Plenkovića u Saboru da, parafrazirat ću sada, da ne znam točno kako ste izgovorili to, ali poanta je bila da ne da stranka ne može biti taoc jednog čovjeka, nego da je cijela država taoc jednog čovjeka kojeg ste nazvali u tom trenutku lopovom i referirali ste se na Andreja Plenkovića. Znači li sad da ste vi promijenili mišljenje? Nikad u životu tu riječ nisam izgovorio o lopovom, pogotovo Andreju Plenkoviću, vjerujte mi, nikad. Nađite mi tu izjavu, pustite na N1 i osramotite me, ako mislite da sam to ikad rekao. Promjena koja je došla s vama doista je velika. Više nije tek vaša stranka talac jednog čovjeka, nego je sada cijela Hrvatska talac jednog lopova, izdajice i najvećeg neprijatelja hrvatskog naroda. To ste vi, gospodine Plenkoviću. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice, pravaši, vidjeli ste prilog kako Čipe Mlinarić, znači kaže da nikada nije rekao da je Plenković lopov. I kaže neka mediji izvade gdje on rekao. I onda su mediji izvadili. Znači govorio je ne jedanput, više puta da je Plenković lopov. Sada Čipi Mlinariću i Domovinskom pokretu, imovinskom pokretu, ruskog kapitala, više Plenković nije lopov. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, upozoravao sam vas na prevaru da je Domovinski pokret trojanski konj HDZ-a. Da svi birači koji ste protiv HDZ-a da vas usmjere na Domovinski pokret, a HDZ će sada vladati 4 godine. Ali zapamtite jedno, u koaliciji HDZ Domovinski pokret, upravo iz Domovinskog pokreta, bit će više pljačke hrvatskog naroda nego od samog HDZ-a. Jer znam ko stoji iza Domovinskog pokreta, to je krupni kapital, oni su globalisti, nema oni veze sa hrvatskim narodom, ne zastupaju oni hrvatske branitelje, ne hrvatski narod. Oni se bore samo za što veće bogatstvo da imaju, a imaju bogatstvo kako hrvatski narod ne može sanjati. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dalje ćemo se boriti. Borit ćemo se da napokon svrgnemo rimsko carstvo HDZ-a i SDP-a. Mora pasti to rimsko carstvo, jer je rimsko carstvo palo, pa će pasti i to njihovo rimsko carstvo.